poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Trogirski tjedan. Evo što vam za danas izdvajam. Uskoro se otvara novi dječji vrtić u planu, izgrađen prema najvišim standardima Europske unije. Trogirske osnovne škole Majstor Radovan i Petar Berislavić spremne su za nastavu i izazovnu jesen. Gradska knjižnica grada Trogira uspješno se bori s izazovnim vremenima. Knjižnica je pripremila i ljetnu preporuku zanimljivih naslova. Gradonačelniče, novi vrtić u planome, u kojoj smo fazi? Pa evo, mogu reći sa ponosom, smo u završnoj fazi radova, da očekujem da će kroz 15 dana biti gotovi radovi na ovom novom objektu, vrijednom objektu koji je 5 milijuna kuna uloženo plus PDV, od kojih 85% financirano iz Europske unije, i da ćemo nakon ne znam koliko godina dobiti prvi samostojeći novi vrtički objekt. Znamo da smo nedavno otvorili i novi vrtički objekt na Balancana, gdje je grad kupio prostor i uredio jednu vrtičku skupinu. Tako da nakon što otvorimo i ovaj vrtić koji će imati tri skupine, znači neki 60-ak djece će ovdje moći boraviti, grad Trogir će napokon riješiti problem, kompletan problem vrtičke djece, odnosno neće biti neupisane djece u vrtiću, svi oni koji budu željeli će moći dobiti svoje mjesto, na što sam posebno ponosan i zahvaljujem se svima koji su na sudjelovali u ovome, od pripreme kandidiranja za EU fondove do samog izvođenja radova i evo dovršetka. Po čemu je vrtić poseban? Pa evo, jedan prvo moram reći da je napravljen po najvećim europskim standardima i zaštite i djece i svega, ali evo imat ćemo jednu posebnu skupinu, znači koja je opremljena za sportske aktivnosti evo upravo gdje stojimo, i posebna oprema, tako da ćemo i na taj način podići razinu predškolskog odgoja u gradu Trogiru. Dakle, u sklopu vrtića postoje sve prilagođenje za osobe sa posebnim potrebama, znači imamo lift i sve, i tako da je jedna skupina bit će i prilagođena za djecu sa posebnim potrebama, i tako je nabavljena i didaktička oprema. Mislim da je to takva prva skupina koju će imati u gradu Trogiru i na taj način ovaj vrtić ima još jednu svoju posebnost. Kako je uopće cijeli projekt započeo? Ovo je zapravo uspješan nastavak pronatalitetne politike. Pa je sigurno da nam je i briga i za djecu i predškolsku i školsku bila jedan od prioriteta. Od kad smo došli na vlast, znamo da smo osigurali bili i besplatne udžbenike i ove godine i sve radne materijale, jer sada država osigurava besplatne udžbenike, tako da smo uvidjeli ovo kao jedan od problema. Na svake godine ostajalo 15, 20, 30 djece neupisano. U nekim skupinama smo imali i malo iznad standarda upisane djece i krenuli smo rješavati te probleme. Napravljena je projektna dokumentacija još u prethodnim razdobljima, otvorila se mogućnost prijave na fondove Europske unije, prije neke dvije godine je potpisan i ugovor o sufinanciranju. I evo lani u 10. mjesec smo proveli javnu nabavu, dobili izvođača, uveli ga u posao, u manje od godinu dana ćemo imati završen objekt. Pretpostavljam da vas je malo i korona usporila u samim radovima? Pa je, neki rok je malo probijen, znači trebalo je biti gotovo početkom 7. mjeseca, naravno da su i svi izvođači zbog lockdowna koji je bio došli u probleme i nabave materijala i radne snage, tako da evo ipak se u nekom razumnom roku privodi kraju i evo samo možemo biti pričekati još tih period, ali mislim da evo sad nema više šta stati na put i da ćemo u nekom periodu od mjeseci i po dana već imati uporabnu dozvolu i moći ovdje imati i djecu. Evo, kazali ste da je ovaj objekt izgrađen prema najvišim standardima, ali samo organizacija ustanove, koliko zapravo djece će moći biti ovoga upisano? Ukupno u cijeli dječji vrtić mislim da nekih 500 djece će moći biti upisano u sve vrtičke skupine. Znamo da imamo i onaj projekt gdje je djeca prijatelji obitelji, u kojoj isto imamo sufinanciranje iz europskih fondova, znači da vrtići rade u dvije smjene, da smo i na taj način se prilagodili potrebama roditelja. Sigurno ćemo, znači taj projekt traje 3 godine, ćemo ga pokušati nastaviti, očekujemo da će biti i novih programa i sigurno ćemo nastaviti u narednom periodu još više podizati standard predškolskog odgoja u gradu Trogiru. Evo, bliži se jesen, možda neki novi projekti grada Trogira, isto tako možda oni koji će nastaviti ovu pronatalitetnu politiku? Pa sigurno imamo prioritete koje smo i zacrtali, jedan od tih je sigurno uređenje kino dvorane, odnosno multifunkcionalne dvorane koja nam je potrebna za bilo kakva kulturna događanja, od raznih predstava, kino projekcija, koncerata i slično. Znači, projektna dokumentacija je spremna, isto smo kroz ITU program aglomeracije Splita dobili određena sredstva 4,5 milijuna kuna bespovratnog sufinanciranja, još zatvaramo kompletnu financijsku konstrukciju, očekujem da ćemo isto imati uskoro natječaj za izvođača radova, i sigurno da je drugi od velikih projekata izgradnja sportske dvorane koja nam nedostaje, još jedna u gradu Trogiru, da smo riješili zemljište, da je osigurano sredstva u proračunu i krećemo pripremu projektne dokumentacije za izgradnju nove sportske dvorane koja bi se trebala graditi na predjelu Krbana, i mislim da ćemo s time ovu društvenu nekakvu infrastrukturu, znači vrtičku, potrebe u kulturi, kulturnih udruga i naravno sportskih klubova u narednih par godina zadovoljiti. Ali evo, da se isto tako dotaknemo izazovna ljetna sezona 2020. godine, jeste li na kraju krajeva ipak zadovoljni kako je ona protekla?
Pa sigurno smo svi zadovoljni odnosno na ono što smo očekivali, sigurno da nije ni blizu onoga što je bilo prošlih godina i da će ova nova vremena nam donijeti nove izazove i da ćemo još jače morati ulagati u marketing, u prepoznatljivost destinacije, ali na Muci se poznaju naciji. Sigurno smo ove godine Trogir postvario možda i među boljim rezultatima i u našoj županiji, tako da ne očekujem tu, očekujem u biti da ćemo nastaviti sa time i da ćemo iz godine u godinu podizati kvalitetu destinacije, jer nisu bitna samo broj noćenja, naravno da je bitan turistički promet i društvena korist koju imamo od tih turista. Nova se školska godina bliži. Preventivne se mjere postrožavaju, a bolji korona dani ovisit će isključivo o nama građanima i našoj odgovornosti. Škole ubrzo otvaraju svoja vrata, a pitanja je puno čiji se odgovori još uvijek iščekuju. Ono što je za sada sigurno, nastava kreće 7. rujna. Mi pa i nismo izašli iz onog proljetnog dijela kakav je bio, sad ulazimo u jesenski dio, isto tako zanimljiv, težak, ali moramo se prilagoditi situaciji. Mi smo, evo, jučer ravnatelji imali sastanak sa stožerom, mjere smo nekakve usaglasili, nastojat ćemo ih primijeniti. Ono što mogu reći kao ravnatelj, najbitnija i najvažnija stvar je sigurnost učenika. Tu ćemo odraditi maksimalno koliko možemo, a za sve ostalo u hodu ćemo raditi. Znači, ne bojimo se ničega, idemo u rad. Iz dana u dan sigurno će biti odluke promijenjene. Vidjeli ste, jučer je bilo 136 ili 8 zaraženih na našem području. Ne znamo šta je danas, šta će biti sutra. Ono što znamo, spremni smo za nastavu 7.9. ali hoće li biti ili ne, to još ne znamo. Informacije čekamo online. Uvijek smo tu što treba i za učenike, i za roditelje, i za stožer, i za osnivač. Kako teku pripreme? Je li škola spremna za novu organizaciju? Ono što je glavno, što je intencija zapravo da skupine se ne miješaju. To je ono što je najbitnije. Znači da imamo nekakvu kontrolu u tome dijelu. S obzirom, konkretno moja škola je stara škola, ima 400 i nešto učenika, učionice i nisu toliko velike, ali evo danas i jučer smo radili izmjeru, mislim da ćemo uspjeti zadovoljiti taj dio. Znači, distanca, higijena i nemiješanje skupina. I to ćemo morati zadovoljiti. Kako? Mi ćemo se tu prilagoditi. Iako ja mogu reći, evo kao i ravnatelj škole Petar Berislavić, da smo to već riješili. Znači, taj dio organizacijski je već, što se nas tiče, spreman i mi smo već spremni danas, ako treba u školu, tu smo. Ali taj dio sigurnosti smo odradili. Ali imamo drugi stvari, pitanje prijevoza učenika. Ali, gdje je organiziran prijevoz, nama se učenici miješaju, čekamo danas odluku, odnosno odgovor stožera da vidimo što tu napraviti, jeli, u školi ih razdvajamo, u prijevozu su oni skupa, ali nadam se i to ćemo dobiti odluku. Jel? Znate da se maskice od 1. do 4. ne preporučaju, odnosno preporuka je ne djeci, od 5. do 8. je preporuka ako nema distance. Sutra može biti već preporuka i da ih moraju nositi. Znači, pratimo, gledamo. Online nastava je još uvijek jedna od mogućih oblika nastave. Mogu reći ovako, prvi tjedan je bilo snalaženje, svi smo se tu učili, imali smo prekrasne i roditelje koji su imali razumijevanja. Tih pet radnih dana je bilo snalaženje, a sve ostalo je bez problema išla. Profesori su se prilagodili. Imali smo radno vrijeme, ono što se kaže, skoro pa 24 sata su profesori radili. Tako je to moralo biti, odrađeno je. Imamo nešto što na trogirskom području, mi smo škola sa posebno skupinom djeca s teškoćama. Tu je bio posebno zanimljivo kako to pripremiti. Jel? I tu smo odradili, s obzirom da pomoćnici ne mogu biti doma, jel? Ne mogu biti njihovi učitelji, a moraju biti s njima u direktnom kontaktu. U početku se nije znalo bolest kakva je, kako ćemo postupiti, ali smo i to odradilo. Evo i primjere imamo, primjeri su išli iz naše škole i za Ministarstvo znanosti. Kako se to radi, uglavnom sve smo odradili u redu. Ono što ja znam i što vidim po razgovoru sa kolegama i iz razgovora s roditeljima, vidite, svi smo mi tu morali odraditi, nije bilo pitanje, ovo je moj posao, ovo je vaš posao, roditelji su bili učitelji, mi smo bili roditelji i učitelji i tako, to je išlo. Spremna je koliko može biti uz do sada prikupljene informacije i osnovna škola majstora Radovana u Trogiru. Gospođo Brodarić, stanje u osnovnoj školi majstora Radovana, kako je trenutno s obzirom na korona uvjete? Pa prije svega bih rekla neizvjesno, vjerojatno kao i svugdje u svim ostalim školama.
Jutro smo imali jedan lokalni sastanak ravnatelja osnovnih i srednjih škola na našem području. Razgovarali smo o smjernicama koje imamo. Međutim, sve se svodi na to da ipak svaka škola mora odrediti ono što je najbolje za nju samu. Jeste li zapravo spremni samoorganizacija škole, kako bi ona izgledala? Pa mi smo se opredijelili ipak da nam sva djeca dolaze u školu. Za sad imamo dovoljno prostora. Neka brojnija odjeljenja će nam otići u prostorije koje su veće površinom. Tako da za sad ne vidimo problem. Naravno, treba nositi maske za učenike od 5. do 8. razreda. Osnovno i to da se ne smiju djeca miješati, to nam predstavlja jedan određeni problem zbog izborne nastave. Znamo da su obično strani jezici uvijek u nekakvim miješanim grupama, tu nije puno učenika, to će se morati odvijati online, ali za sada nastava kreće 7. rujna redovno. Reakcija samih roditelja, kakva je ona s obzirom na ove nove uvjete koji će biti na početku ove školske godine? Pa mislim da su tu roditelji podijeljeni kao i većina javnosti. Ima nekih koji smatraju da ne trebaju nositi maske, da se stvara nekakva priča gdje ne treba. S druge strane imate jako zabrinutih roditelja, ima djece koja imaju i određene bolesti, tako da treba biti jako oprezan. Tema upisane djece ove godine? Pa evo, mi smo sretni, mi smo velika škola, rekla bih najveća na ovom području, imamo preko 700 đaka, za sada imamo 80 prvašića u 4 razredna odjeljenja i recimo da je to nekakav standard u zadnjih par godina. Znalo ih je biti preko 100, ali mi smo sretni i sa 80. I evo, za sam kraj neka poruka roditeljima, učenicima ove škole. Pa prvenstveno bih rekla da prate našu stranicu, zato što će sve potrebne obavijesti biti na njoj. I nadamo se da ćemo u školu ići redovno, da neće biti potrebe za online nastavom i naravno da će ova pandemija uskoro završiti. Grad Trogir spreman je za sve izazove. Primjer je i gradska knjižnica grada Trogira, koja se od samog početka pandemije uspješno bori s neočekivanim i nepredvidljivim korona uvjetima. Hvala što pokazujete interes za gradsku knjižnicu. Gradska knjižnica Trogir se nastoje kao svi prilagodit prilikama i ovoj novo nastaloj situaciji. Tako da smo nešto manje aktivni što se tiče kulturnih događanja, ali zato smo se posvetili nekim našim poslovima kao što je revizija fonda. Također smo, zahvaljujući na našu inicijativu, zahvaljujući gradu Trogiru, dobili sredstva pa smo tako malo uredili, obnovili naše prostorije. Korisnici su zadovoljni, no kako iz knjižnice ističu, uvijek može bolje, pa se pripremaju i zahvalne pogodnosti. Što se tiče rada s korisnicima, naši korisnici mogu svakodnevno, kao što je već bilo rečeno, javiti se ili telefonom ili mailom, zatražiti naslove, oni će ih čekati kako bismo smanjili gužve, kako bismo nekako bili, mogli bismo reći, u trendu. Također smo, evo, posljednje vrijeme, evo, među prvima smo, moram se malo pohvaliti, preuredili našu web stranicu sukladno ovom zakonu o pristupačnosti mrežnih stranica za osobe s invaliditetom. Tako da, evo, s obzirom i na situaciju, a često su sad korisnici prisiljeni pretraživati fond preko interneta, tako da, evo, dostupni smo i osobama slabijeg vida i slično, tako da mogu pretraživati naše stranice. Ljeto se bliži kraju, a ono se može zasladiti i intrigantnim književnim naslovima. Pa evo, ja sam moje kolegice zamolila da mi izvuku najinteresantnije naslove, one koje se najviše traže. Evo, ja ću vam sad reći što se u nas najviše traži. To su naslovi Vladar sjena, Moja Aljaska, Bila jednom jedna rijeka i Odanosti. To su uglavnom naslovi koji se vrte na ovim top listama najčitanijih knjiga. Kad se vrijedne ruke slože, sve se može. Dokazala nam je ovog puta gradska knjižnica grada Trogira. Poštovani gledatelji, toliko u današnjem izdanju emisije Trogirski tjedan. Do sljedeće emisije, srdačan pozdrav!